veselo i raspjevano bilo je danas u Osječkom centru za odgoj i obrazovanje Ivan Štark. Za dobru atmosferu najviše su bili zaslužni gosti, glazbenici Zlatko Ribarić i Bane Krstić, koji su korisnike centra darivali pjesmom, ali i zajedničkim CD-om Panonski potpuri. Dio je to njihovog projekta u kojem će djeci s posebnim potrebama iz naše regije pjevati svoje pjesme i predstaviti im nosač zvuka, a koji, kažu, nema komercijalnu svrhu i drugu politiku osim politike srca. Projekat Panonski potpuri velika mi je želja da zaživi i da taj novi vid humanitarnosti, kako sam ga ja zamislio, bude u cijelom regionu i da se pomogne djeci sa posebnim potrebama. Iako živimo jedno teško vreme u kojem oskudevamo materijalno, ovaj CD je zasnovan na čoveku i na ljudskosti i mi ovim CD-om promovišemo i dalje čoveka kao glavnu vrednost. Tako da uspjeli smo za sada u početku i nadam se da ćemo uspjeti dalje. Da su uspjeli u Osijeku potvrdio je veliki pljesak kojim su ovi umjetnici nagrađeni. Mi smo vrlo sretni da ovaj put imamo takvu jednu glazbenu humanitarnu akciju nakon one sportske u prosincu. Naravno da smo jako zadovoljni, sretni jer naši korisnici jako vole glazbu, ples kao i svi mi zajedno sa njima. Vrlo smo sretni zbog toga što smo 50 CD-ova dobili u donaciji od Saveza organizacija invalida Osječko-baranjske županije uz potporu povjerenstva za osobe s invaliditetom. Ja to ovim putem se svima zahvaljujem. Centar Ivan Štark nastavit će misiju ovog projekta, pa će dio svojih CD-ova darovati udrugama s kojima surađuju. Panonski potpuri, inače, do sad je predstavljen djeci s posebnim potrebama u Subotici, gdje su, doznajemo, reakcije također bile sjajne.